Poštovani gledatelji, dobrodošli u središnje vijesti. Prošlotjednom raspravom Ustavnog suda utvrđeno je da su gotovo sve odluke Nacionalnog stožera civilne zaštite bile ustavne i zakonite sukladno epidemiji koronavirusa, ali s jednom iznimkom. Mjera zabrane rada nedjeljom ipak je neustavna. Nacionalni stožer civilne zaštite još je u ožujku od vlade dobio ovlasti upravljati epidemijom u Republici Hrvatskoj. 16. člankom Ustava utvrđeno je da mjere kojima se ograničavaju ljudska prava i slobode moraju biti primjerene okolnostima, moraju biti nužne, no prestale su biti nužne u trenutku kada mnogi primjećuju da se odluke donose iz političkih ciljeva. Upravo iz tih razloga na adresu Ustavnog suda stigle su mnoge žalbe na rad Nacionalnog stožera. Zakoni. Kojima je Hrvatski sabor dao ovlast stožeru da u borbi protiv pandemije ograničava ljudska prava i slobode, Ustavni sud ih je ocijenio suglasnim Ustavom. Dakle, suglasni su Ustavu zakoni kojima je stožer radi suzbijanja pandemije ograničavao ljudska prava i slobode, a to su prvenstveno Zakon o sustavu civilne zaštite i Zakon o izmjenama i dopunama zakona zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti. Mjere donesene u skladu s Ustavom, sve osim jedne. Sporna zabrana rada nedjeljom ipak je bila neustavna. Zašto smatramo da ta mjera nije bila nužna? Ponovo ponavljam kratko. Dakle, ako je u vrijeme strogih mjera se radilo nedjeljom, a u vrijeme ublažavanja tih mjera se u tih mjesec dana ne radi nedjeljom, a virus se prenosi kapričnim putem i je veći broj ljudi, postoji veća opasnost, a najveći prihodi i najveći promet, pa prema tome i okupljanje građana je petkom, onda po našem mišljenju vlada nije opravdala tu nužnost, odnosno stožer nije opravdao tu nužnost donošenja te mjere zabrane rada nedjelja u tom vremenu od otprilike mjesec dana. Zaštitne medicinske maske podigle su možda i najveću prašinu. U početku ne pomažu, pa onda ipak pomažu i ukrug, no Ustavni sud to ipak ocjenjuje pozitivno. Najveći dio odluka stožera, koje je stožer donio pojedinih odluka, koji su imao karakter propisa, Ustavni sud je ocijenio da je u skladu s Ustavom, odnosno da predlagatelji nisu iznijeli ustavno-pravno relevantne razloge da bi Ustavni sud mogao ih ocjenjivati, pa ih odbacio. A meritorno je ocjenjivao maske, obvezu nošenja maske, i za njih je meritorno ocijenio da su te odluke stožera i u skladu i sa Ustavom i sa zakonom. Na kraju, kad je cijela priča eskalirala i došla do glavnog Zagrebačkog trga u vidu prosvjeda, dolazimo i do najvećeg pitanja. Hoće li mali čovjek moći tužbom protiv države? Ova odluka Ustavnog suda nije odredila reparacijske mjere i ona ne daje nikome osnov za podnošenje tužbe. Ovdje nema predlagatelja koji bi bio oštećen, pa da se može primjenom članka, mislim da je 56 ili 58 Ustavnog zakona, tražiti izmjena pojedinačnih akata i naknada štete. Da li će netko, dakle što se tiče odluke Ustavnog suda i Ustavnog zakona u Ustavnom sudu, nitko nema pravo na naknadu štete. Da li će netko tužiti ili neće pred građanskim sudovima, to ja doista ne mogu niti govoriti, niti predviđati. Čini se da je mali čovjek ipak premalo u ovoj priči, no znate onu, zrno po zrno pogača, kamen po kamen palača. Možda priče o kolektivnoj tužbi ipak postanu potporni zid oštećenih Hrvata. Kao grom iz vedra neba krenula su uhićenja u JANAF-u, no uslijedilo je još šokova. Tko je sve upleten u korupcijsku trakavicu, navodno i suprug bivše predsjednice Jakov Kitarović, onda je pronađena i poveća svota novca u Samoboru. Uslijed svega toga zaratili su premijer i predsjednik. Milanović je Plenkovića optužio da je znao da je prvi čovjek JANAF-a Dragan Kovačević pod istragom, no da ga je ipak ponovno imenovao na čelu te kompanije. Plenković to niječe, kaže, on se kao premijer, za razliku od nekih drugih, ne miješa u rad USKOK-a i DORH-a. Sukob je nastavljen i danas, a optužbe i uvrede pljušte na sve strane. Što o tome kažu Zagrepčani, pogledajte u nastavku. Jeste li pratili prepirku između premijera i predsjednika vezanu za aferu JANAF? Da. Vaš komentar? Predsjednik nema pojma, gura se gdje mu nije mjesto.
postoji zakon, postoji ustav, postoje trodiva vlasti. Predsjednik priča gluposti. Mislim, predsjednik je King Kong za Plenkovića. Plenković trebao je znati, apsolutno ne da je trebao, nego je znao. Jer ovo što se sada dogodilo, to je katastrofa. Opće glupost. Ali ovo kaže da imaju puno više posla nego da se prepucavaju, ne? Oko gluposti u stvari. A bolje da se smire i da se ne svade, ni jedan ni drugi. Bolje da ne kradu. Da, i da se malo priberu da misle na nas. Pa znate kaj, ja sam glasala za Milanovića i smatram da on u ovom trenutku mora reagirati, a sad kaj se stvarno događa, ne znam, samo znam da je ovo skandal, da je ovo katastrofa i da ovak dalje ne ide i da bi ovaj narod stvarno neke trebao poduzeti. Tako da se ja s njim potpuno slažu. Mi treba biti bijesan i neko treba da se razbjesni, neko treba da uzme kontrolu. Ako će uzeti kontrolu, ako neće, koji su na vrhu. Jel premijer trebao znati za istragu? Naravno da je trebao znati, jer kažem, mi smo mala država i on bi, takve stvari se nikad ne bi mogle ignorirati ili dozvoliti. Tako da je sve to njemu prebacuje. Milanović je čovjek koji ne laže, koji ne izmišlja i stvarno je osoba kojoj dajemo puno povjerenje. A Plenković igra čudno, čudno, mislim stvarno čudno. Ja neću reći da je on pokvarena osoba, apsolutno ne, ali da ne kažnjava. On vidi sve, što, kada, kako, gdje, s kim, vidi sve i zna sve, a ne reagira. I ni na šta ne daje odgovore. To me izludi, što ne daje ni jedan jedini odgovor ni na jedno pitanje. O upisima na Filozofski fakultet, kvotama i interesu studenata za pojedine studije na toj visokoj zagrebačkoj obrazovnoj ustanovi razgovarat ćemo s obnašateljem dužnosti prodekana za nastavu i studente Filozofskog fakulteta, profesorom Krešimirom Pavlinom. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, hvala vam na pozivu. Evo i za nas su upisi, kako su prošli? Pa upisi su prošli dobro, dakle u ljetnom roku upisali smo 935 studenata, što je veliki porast s obzirom na prošlogodišnjih 850, tako da smo s te strane bili jako, jako zadovoljni. Ono što možemo reći, upise smo proveli online, dakle u potpunosti online, tako da svih 935 studenata smo uspjeli upisati putem online sustava, dakle bez da su fizički morali doći na fakultet, tako da s te strane smo uspjeli zaštititi malo njihovo i zdravlje naših zaposlenika. Ono što isto možemo reći, možda što će zanimati vašu publiku, dakle, jest da interes je u principu bio dosta velik, tako da recimo najveći broj prijava je bio za psihologiju. Bilo je 829 pristupnika koji su iskazali interes da bi željeli upisati psihologiju na 78 upisnih mjesta. Tako da taj interes je bio dosta velik. Ono što možemo reći, dakle, problema prilikom online upisa nismo imali u suštini, dakle, jer je postupak, dakle, bio zamišljen tako da studenti u principu predaju dokumentaciju, dakle, online putem, mi smo ju provjerili i nakon toga su studenti preuzeli svoje ugovore i ostalu dokumentaciju o studiranju, dakle, koju su potom poslali fakultetu. Tako da s te strane u principu je stvar prošla relativno glatko. Prvi put online, prvi put bez, odmah i bez problema, to ste sve uspjeli. Ajmo onda malo ući dublje zapravo u ja bih rekao, razmišljanje studenata. Čuli smo otprilike gdje su se više manje usmjerili. Znamo li neke možda razloge zašto ka određenim smjerovima, gdje su se sve rasporedili? Pa studenti načelno, dakle, ja se nadam da se usmjeravaju najviše s obzirom na svoje osobne interese. Dakle, ali vjerojatno tu postoji interes, dakle, nešto što ih je zainteresiralo u samoj srednjoj školi, dakle, i gdje će naći zaposlenje kasnije. Ono što mi možemo možda reći, dakle, da što se tiče interesa, recimo, broja pristupnika po upisnom mjestu, najveći interes je bio za jednopredmetni studij pedagogije na našem fakultetu, gdje je 19 pristupnika kandidiralo na jedno upisno mjesto. Što se tiče dvopredmetnih studija, dakle, tu je bio studij antropologije sa
15 pristupnika koji su kandidirali na jedno upisno mjesto. Ono što isto možemo reći, dakle, što se tiče najveći broj upisanih studenata, što će isto vjerojatno ljude zanimati, dakle, na anglistici smo upisali 120 studenata, na kroatistici je upisano 82 studenta i na prethodno spomenutoj psihologiji 78 studenata. Ono što nas raduje u principu, što pokazuje se, dakle, da raste interes za upis preddiplomskih studija na našem fakultetu i s te strane u principu fakultet polagano vraća ono što je imao prije, dakle, odnosno popunjava mjesta koje je prije isto uspio zainteresirati, dakle, u prethodnim godinama, dakle, u zadnjih 5 godina polagano se vraćamo u trend. Idemo u trend, rastemo, povećava se broj upisanih studenata. Jesu li ove godine sve kvote popunjene, je li ostalo još mjesta? Dakle, ove godine je ostalo 100 upisnih mjesta slobodno, ali ono što moramo reći, dakle, i što je sad jedna priča koju bivši voditelj upisa pokreće u javnosti, a to je zašto se nije raspisao jesenski upisni rok. Ono što možemo reći, dakle, ove godine je bitno drugačija situacija s obzirom na prethodnu prošlu godinu, jer smo mi u principu ove godine uspjeli upisati u ljetnom upisnom roku 20 studenata više nego prošle godine u ljetnom i jesenskom roku zajedno. Ono što je isto bitno istaknuti, dakle, ove godine smo u principu uspjeli popuniti mjesta na svim svojim jednopredmetnim studijima osim na jednome i isto tako na 70% naših dvopredmetnih studija. Ono što je bitno reći, u principu radili smo analizu, dakle, da bismo vidjeli ovoga koliki je kapacitet, odnosno nekakav potencijal upisa u jesenskom upisnom roku i možemo reći da u principu upisali bi, dakle, relativno mali broj studenata, dakle, manje od 10 studenata na ovaj naš broj od 935 upisanih, tako da u principu s obzirom na prethodne rezultate od prošle godine, dakle, nismo imali jako velik potencijal, jer ono što je bitno reći, u principu na našem fakultetu se studira dvopredmetno, tako da studenti biraju dva studija koje upisuju zajedno u kombinaciji. Ove godine na 12 dvopredmetnih studija je ostalo slobodnih mjesta, dakle, u upisnoj kvoti, ali ono što je bitno reći, od tih 12 na 8 studija smo u ljetnom upisnom roku upisali više studenata nego što smo upisali prošle godine u ljetnom i jesenskom upisnom roku zajedno, tako da efektivno u principu na 4 studija smo upisali manje ljudi nego što je upisano prošle godine, a ovdje sad dolazi malo i kombinatorika, a to vam je u principu da kad krenete stvarati kombinacije između ta 4 studija, u suštini imate 6 kombinacija studija koje studenti mogu upisati, tako da to isto smanjuje broj potencijalnih interesenata koji bi pristupili upisu. Tako da iz tog razloga u principu kod nas nije bilo jesenskog upisnog roka i dakle upisali smo ovih 935 studenata, odnosno 20 studenata više nego prošle godine zajedno u ljeto i jesen. Svakako je situacija u plusu, dakle, neki je se napredak napravio, ali kad pogledamo malo dalje, evo za otprilike negdje 2 tjedna počinje nam nova akademska godina. Akademska godina zbog pod koronom, ako mogu tako reći, strahujete li, kakvi su planovi, idemo li možda djelomično online? Dakle, ono što možemo reći, u principu, ova prethodno spomenuta dvopredmetnost na našem fakultetu, u principu epidemiološki gledano je dosta problematična, jer u principu cijeli dan studenti se miješaju, dakle, u skupinama. Dakle, mi za razliku od drugih fakulteta nemamo jednu skupinu studenata koja stalno studira zajedno, nego u principu oni stalno se miješaju, jer određeni student koji studira na jednom studiju studira i na nekom drugom studiju, tako da cijelo vrijeme se u principu studenti miješaju dok slušaju predavanja. Ono što se mi na fakultetu pokušavamo zajednički dogovoriti jest nekakav model koji će osigurati maksimalnu kvalitetu nastave poštujući epidemiološke preporuke, odnosno uvjete koji su propisani. Trenutno pokušavamo, dakle, za našu prvu godinu preddiplomskog studija, dakle, za te studente osigurati koliko možemo nastave uživo, dakle, da ih uvedemo u studij, dakle, da ih uputimo kako studirati, dakle, kako koristiti razno razne resurse koji su potrebni prilikom studiranja. Dakle, dok ćemo za više godine pokušati osigurati, dakle, koliko možemo nastave u živo. Dakle, sad dio nastave će ići u mješovitom obliku, a dio nastave će ići, dakle, u online obliku. Tako da to je nešto načelno što je trenutno na fakultetu dogovoreno. Vidjeli smo, početak školske godine je bio malo poljuljan zapravo zbog cijele situacije. Vama možemo zaželjeti sreću da se to ne dogodi na početku akademske godine i da sve krene u najboljem mogućem redu. I naravno, hvala na razgovor. Hvala vama. Vlada je osnovala stručni savjet za obnovu koji će obavljati savjetodavne i po potrebi druge poslove vezane uz stručna pitanja u provedbi zakona o obnovi Zagreba. Na sjednici je osim toga bilo riječi o novozaraženima koronavirusom u Hrvatskoj, kojih je u posljednja 24 sata 232. Detalji u nastavku. U posljednja 24 sata zabilježena su 232 nova slučaja zaraze virusom SARS-CoV-2, a broj aktivnih slučajeva u Republici Hrvatskoj je 1200. Na bolničkom liječenju se nalazi 266 pacijenata.
Prosječna dob novozaraženih je 49,2 godine. U proteklih tjedan dana u bolnicu je zaprimljeno 219 pacijenata sa COVID-19, na respirator je stavljeno ukupno 23 bolesnika, a iz bolnice je otpušteno 223 pacijenata. U metropoli je 38 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Na zagrebačkom stožeru zamjenica gradonačelnika istaknula je kako će svi stradalnici u potresu koji su smješteni u hostel Arena ondje moći ostati dok god to bude potrebno. 38 novih slučajeva zaraze koronavirusom bilježi grad Zagreb. Od toga je 21 slučaj negativna epidemiološka anamneza, 14 su kontakti prethodno oboljelih, 2 import iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, a jedan je povratak s godišnjeg odmora. U protekla 24 sata u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar provedeno je 788 testiranja. 38 novih slučajeva je zabilježeno u gradu Zagrebu, a 193 osobe dobile su mjere samoizolacije. Oporavljenih je 153 više u odnosu na protekli dan. S obzirom na činjenicu da je došlo do izmjene trajanja, dakle vremena izolacije, odnosno liječenja sa 14 na 10 dana, isto je rezultiralo ovim povećanjem broja oporavljenih. Što se škola tiče? Imamo 3 pozitivna u srednjoj školi, 3 srednje škole, 2 učenika u 2 osnovne škole, 1 nastavnik jedne osnovne škole. Sveukupno mjere samoizolacije stavljeno je 38 učenika osnovnih škola i 23 učenika srednjih škola. Na zagrebačkom stožeru zamjenica gradonačelnika komentirala je prosvjed petero stanara Arene ispred Ministarstva državne imovine, istaknuvši kako će svi stradalnici u potresu koji su smješteni u taj zagrebački hostel ondje moći ostati dok god to bude potrebno. Na gradu Zagrebu je da svakodnevno unapređuje kvalitetu njihovog privremenog smještaja u hostelu Arena. Dužina smještaja što se tiče gradonačelnika grada Zagreba, djelatnika gradske uprave, djelatnika zagrebačkog holdinga, konkretno djelatnika hostela Arena, tamo mogu boraviti sve dok se ne riješi njihovo stambeno pitanje. Nije sve tako crno. U ljepotama Zagreba dnevno uživa oko 3000 turista, najviše četvrtkom, petkom i subotom, a neki dan vrijedna ekipa iz turističke zajednice grada Zagreba dobila i nagradu za trud i rad. Pokazati patnju, ali i dati nadu. This video is made of memories of the city. Before it went silent and still. Tako je potres koji je na neko vrijeme umirio i utihnuo Zagreb, zagrebačka turistička zajednica pretopila u 2,5-minutni filmski uradak koji je zadnjih tjedana osvojio nekoliko nagrada, među ostalim i onu International Tourism Film Festivala u Turskoj, koji se održao uživo, što u novo normalnom svijetu sada se posebno ističe. Lijepo je sada dobiti nagradu uživo s pljeskom. Poseban, netipičan turistički film koji ni slučajno nije promotivni u klasičnom smislu riječi, već je prije svega emotivan i pokazuje kroz što je grad Zagreb prošao i što će ponovno biti. A kada smo kod biti, odnosno budućnosti, Krunoslav Capak je nedavno u intervju rekao kako će se zagrebački advent održati, no pod mjerama. Tako su 3 scenarija ističu iz turističke zajednice grada Zagreba. Prvi nam je takav da bismo razrađivali koncepcijski advent kao što je bio prošle godine, ali naravno s ovogodišnjom temom, na drugačiji način, možda na nekim drugim lokacijama, svakako inzistirati da se smanji konzumerizam, što smo počeli prošle godine. Druga bi bila varijanta na puno više lokacija sa manjim brojem po lokaciji određenih događanja ili samih bilo kojih tipova ugostiteljske, bilo koje druge ponude. I treći je bio isključivo scenski doživljaj u gradu uz kulturne i programe, festivale i kulturna događanja. Festivus, od latinskog slaviti, veseliti se, nadamo se da će tako biti i u prosincu, kad je advent. A krajem ovog kolovoza i početkom sada rujne, pa do danas ljepote Zagreba dnevno otkriva oko 2500 turista. Ovaj čas u Zagrebu vidimo da su to u velikoj većini gosti iz drugih dijelova Hrvatske, zatim su to Slovenci, Austrijanci, što nas posebno veseli, veliki skok je gostiju iz Poljske i iz Ukrajine.
Dragi naši Poljaci i Ukrajinci, samo vi nama dođite i na advent i na proljeće iduće ljeto, jer ova je godina trebala biti rekordna po svim pokazateljima, pa se umiješao nevidljivi korona neprijatelj, te agresivno neprijateljski pogotovo napao turizam, zagrebački spustio na 30% u odnosu na prošlu godinu. Zbog čega smo u odnosu na druge turističke destinacije u Hrvatskoj lošije prošli? Zbog toga što mi smo zanimljiva destinacija tijekom cijele godine, dakle i siječanj i veljača, pa tako i treći mjesec, četvrti, ovo doba godine kada idemo prema kraju je bilo izuzetno dobro posjećeno i u Zagrebu i u Dubrovniku, a to su sve mjeseci kada druge turističke morske destinacije više nemaju ozbiljnih turističkih kretanja. A godine prije korone svaka je turističkim rezultatima nadmašila onu prije u Zagrebu, zahvaljujući dobrim kulturno-turističkim idejama. Sjetimo se samo guštanja ljetnih dvorišta. Ili pak proljetnog festivala svjetla. Jer tko je znao posao prije korone, kad se to malo sve smiri, znači i nakon nje. Održan je četvrti po redu modno-humanitarni projekt City Modus. Radi se o humanitarnoj reviji na kojoj žene iz javnog života preuzimaju uloge manekenki, ne bi li tako prikupile novac, u ovom slučaju za zagrebačke bolnice. Projekt je osmislila naša kolegica Hana Tabaković-Baksa te Iva Loparić-Kontek, a ovogodišnji, unatoč pandemiji koronavirusa, uspješno je realiziran. Pod posebnim epidemiološkim uvjetima održan je City Modus 2020. Dame iz javnog života nosile su reviju za dezinfekcijska sredstva koja će biti donirana u tri zagrebačke bolnice. A donacija u prvu, onu dječju bolnicu u Klaićevoj, je izvršena. Hvala lijepo. Naravno, u ovim epidemiološkim uvjetima svaka pomoć, dakle već smo preko 6 mjeseci u uvjetima korona krize i još ćemo izvjesno neko dulje vrijeme biti u tim uvjetima. Naravno, kontinuirano trošimo zaštitnu opremu, dezinficijense i naravno u tom kontekstu bilo koja pomoć nam je jako dobro došla i zahvalni smo. Osim Klaićeve, ovogodišnje izdanje City Modusa odlučilo se za još dvije zagrebačke bolnice koje će dobiti dezinficijense, ali i kute. Sestre odjela za humanu reprodukciju Petrove bolnice dobit će radnu odjeću. Uz Klaićevu bolnicu su tu uključene i KB Dubrava i Petrova bolnica, s obzirom da smo i prošle godine njih isto tako ovoga donirali i ove godine smo ostali evo vjerni njima, tako da evo ove godine isto smo s donacijama prisutni. Prema riječima jedne od organizatorica, ova godina je bila jako izazovna za organizirati bilo šta, a posebno modnu reviju sa 30 sudionika na pisti. Mi smo se zaista potrudile i punom voljom smo tome pristupile. Jest da je bilo teško, imali smo i naravno i stožer na samom događanju. Sve regule smo ispoštovali i eto, svi dosta se i županije i gradova odazvalo ove godine. I dosta smo i sudionika imali, ne onako kako smo navikli prošle godine. U skladu s mjerama smo imali onoliko koliko nam je bilo dopušteno. Ove godine projektu su se pridružile i Humane zvijezde Hrvatske i na tome im veliko hvala, poručuju organizatorice. Za 20 minuta počinje dvoboj rukometaša Zagreba i mađarskog Vesprema u drugom kolu Lige prvaka. Svoja razmišljanja uoči susreta podijelili su trener Igor Vori i lijevi vanjski igrač Matej Hrstić. Nakon uvjerljivog domaćeg poraza od Kila, Zagrebaša očekuje još jedan jaki protivnik, mađarski Vesprem. No predaje nema, poručuje trener Igor Vori. Opet jedan od najtežih protivnika moguće koji može dobiti u Ligi prvaka. Ali ono što sam rekao je prije utakmice sa Kilom, znači ni na jednu utakmicu ne idemo sa bijelom zastavom, nićemo se prati, da ćemo maksimum naš koji možemo u tom trenutku. Malo jesmo nešto bolji u rosteru, ali još uvijek to nije to jer su nam se tek vratili igrači. Ali radimo, nastavljamo dalje, radimo i protiv stvarno jedne ekstra momčadi želimo odigrati jednu dobru utakmicu.
I igrači su svjesni da ih čeka moćna momčad, no dobra vijest je da se polako vraćaju oni koji su bili ozlijeđeni. Svi znamo kakva je Vespina ekipa, sve neke Final Foura koji se držati 12 mjesec, tako da moramo dati sve od sebe. Šanse ima, u sportu uvijek ima šanse, tako da moram se dobro pripremiti, dobro odraditi pripremni dio i ući u utakmicu što bolje i da ih probamo iznenaditi. Kako se ti osjećaš s obzirom na pauzu koju si napravio između Zadra i evo sada? Pa dobro, malo još sada da se vratim. Mislim, nije velika pauza, ali opet dva tjedna bez rukometa osjeti se, tako da mislim kroz 3-4 dana da bi se to trebao vratiti na svoje. Utakmica počinje u 18:45. Dan uoči velikog košarkaškog derbija između Cibone i Zadra predstavljen je novi kapetan Cibosa, koji je naslijedio Marina Rozića. Ima 17 godina, kapetansku funkciju u ovom klubu neko će imao i njegov otac. O kome se radi, saznajte u nastavku. Još nije napunio 18, a Roko Prkačin već je kapetan Cibone. I njegov otac Nikša Prkačin nekoć je bio kapetan Cibosa, a Roko je puno naučio od njega, ali i sadašnjeg sportskog direktora Marina Rozića, od kojeg je i naslijedio kapetansku vrpcu. No, mislim da sam više mogao naučiti od Marina, jer sam s njim bio duže vremena što se tiče toga i bliži odnos smo imali, ali probat ću od obojice spojiti po nešto i biti bolji od obojice. Super, znači spreman si za ulogu. Pa nadam se da jesam spreman. A kako bivši dugogodišnji kapetan komentira svog nasljednika? Predajem jednom sjajnom mladom čovjeku prije svega, koji je sjajno odgojen. Isto tako o njegovom talentu su ispričane priče. Njegov otac je isto tako bio kapetan te Cibone i siguran sam da će on svojim primjerom, svojim talentom, jednim personalitijem sjajno voditi u jednu mladu, novu, isto tako sjajnu momčad Cibone. Trener Velić smatra kako nije lako biti kapetan, no mladom Prkačinu podršku će pružati stari i iskusni igrači. Ne sumnjam da će Roko to onako odraditi kako spada, ali kažem još jednom, imaće podršku svih nas i u trenucima kad možda bude i teško. Ali nadam se da će takvih trenutaka biti što manje i da će biti što više onih lijepih trenutaka sa osvojenim trofejima i sa slavljem. Prvu priliku za slavljeći Cibona će imati sutra, kada igraju veliki derbi protiv Zadra. Mislim da se sutra sudaraju dva različita koncepta. Jedan Zadrov koji isključivo idu na rezultat, to pokazuju roster koji su složili i doveli su, evo, zadnji dolazak je jedan euroligaški igrač, prije toga Planinić na žeton, tako da njihov je cilj jasan, to je da idu na rezultat. Mi smo s druge strane složili drugačiji koncept, drugačiju priču, puno mladosti, puno djece, puno usvojene djece koji su htjeli i drugi klubovi. Utakmica se igra od 18 sati u dvorani Višnjik, a bit će prisutna i publika. Točnije oni koji su prošle sezone kupili pretplatu, ali je zbog koronavirusa nisu iskoristili do kraja. I za kraj prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana djelomično sunčano uz malu mogućnost za lokalni pljusak. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni, a najviša temperatura zraka između 24 i 27 celzijevih stupnjeva, navečer nešto hladnije. Bioprognoza će i nadalje biti relativno nepovoljna. A pogledajmo još i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će ujutro i prije podne mjestimično padati kiša, poslije podne će biti većinom suho sa sunčanim razdobljima, a navečer opet kiša. Vjetar povremeno umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura od 13 do 17, a najviša dnevna između 22 i 25 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza je nepovoljna. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u našim središnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat, a odmah nakon njih i Pervanov dnevnik. Naravno, ne propustite ni našu emisiju Zoom Zagreb. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije, ostanite odgovorni i čuvajte svoje zdravlje. Hvala na pozornosti i doviđenja.